Glavne teme ili zaključiti sjednica predsjedništva nacionalnog vijeća i središnjeg odbora? Evo danas, kao što znate, upoznati ste sjednice nacionalnog tijela, dakle predsjedništva nacionalnog vijeća i središnjeg odbora. Ono što su najbitnije točke, to su da se na sabor stranke, koji će biti 28. svibnja, upućuju određene prijedlozi izmjena statuta s ciljem daljnje demokratizacije stranke i prvi put ovaj naš sabor koji će biti 28. svibnja, kao što sam rekao, će biti održan način da se neće birati predsjednik stranke na tom saboru, nego će se birati samo članovi nacionalnih tijela. S tim ciljem, budući da stranka živi organizam, prilagođavamo se vremenu i novim izazovima, prijedlog je središnjeg odbora, odnosno članice i članova, da će se ići i na izmjene statuta u dijelu da će se predsjednici nižih razina stranačkih isto birati sa po principu jedan član, jedan glas. Dakle, od predsjednika temelji ogranaka, općinski, gradski, područni i županijski. Isto tako, s ciljem smanjivanja, odnosno s ciljem bilo kakvih devijacija, u onom smislu da u jednoj osobi se akumulira više funkcija, ići ćemo sa prijedlogom prema, odnosno, to je izglasano, idemo sa prijedlogom izmjena statuta da jedna osoba ne može biti u dva ili više nadzornih odbora ili upravnih vijeća, tako da nema gomilanja tih funkcija. Bilo je još nekih drugih prijedloga, još će se to dodatno raspraviti na saboru stranke, a ovo su oni ključni, krucijalni, dakle jedan član jedan glas se uzme sve razine. Nema gomilanja funkcija, nema dupliranja funkcija ovih dužnosnika, pa da idu u nadzorne odbore i upravna vijeća, nego će se to disperzirati na ostale članove, odnosno na ostale ljude. I u ovom dijelu neke nomotehničke izmjene što se tiče usklađenja ovih naših novoosnovanih zajednica da automatizmom ulaze u županijske odbore, odnosno gradske odbore, a isto tako i što se tiče naših EU zastupnika, odnosno EU parlamentaraca, da ulaze direktno u središnji odbor i na taj način imaju ista prava kao i saborski zastupnici u Hrvatskom državnom saboru. Hoće li se statutom donijeti neke odredbe koje će biti usmjerenje na discipliniranje ili kažnjavanje onih zastupnika koji ne obavljaju kako treba svoje dužnosti? Mislim da statut nije tu da bilo koga disciplinira, mi svi moramo biti odgovorni ljudi, mislim da jesmo. Izabrani smo od strane naših birača, odnosno glasača i kao takvi moramo preuzeti odgovornost za ono što smo ljudima rekli i ono iza svoje riječi moramo stajati, moramo imati odgovornost za izrečene riječi i za sve ono što smo govorili u predizbornoj kampanji. Dakle, u tom smislu odgovornosti svi moramo svoj dio obaveza izvršavati na vrijeme, moramo biti nazočni na svim onim mjestima gdje je to nužno, ali i valjda aludirati na Hrvatski sabor i na ove određene iskakanje iz kolosijeka što nisu bili svi saborski zastupnici. Dakle, mi ćemo jednostavno poraditi na buđenju savjesti i odgovornosti svih naših zastupnika, kao što ste vidjeli jučer su se malo probudili, pa svi su bili. Tako će biti i u buduće, a za one koji možda opet iskoče, formirana jedna radna skupina koja će pripremiti rješenja, odnosno alate i instrumente kako stranačke, unutar stranke, a tako isto i što se tiče prijedloga izmjena poslovnika sabora, što se tiče obaveza saborskih zastupnika, dolazaka, odlazaka, nazočnosti, nenazočnosti, glasovanja, neglasovanja, ne samo na sjednicama sabora, nego i na sjednicama radnih tijela sabora. Morate biti svjesni da i saborski zastupnici imaju poslove na terenu, ali ono gdje je nužno i gdje moraju biti, a to su sjednice radnih tijela sabora, gdje se rasprave određenim rješenjima, popuštaju određena zakonska rješenja i isto tako rasprave u sabornici, odnosno glasovanje u saboru kad je to predviđeno. Zašto ste se odlučili vratiti u sabor vi osobno? Pa kao što znate, još se nisam odlučio vratiti. Odnosno možda se odlučio se, jesam, još se nisam vratio. Dakle, ja sam zamrznuo svoj mandat, odnosno stavio sam ga u mirovanje, jer sam rekao već prije da nisam Superman koji isto vrijeme može raditi dva posla jednom. Neki to možda mogu, ja ne znam kako, ali ću ja naučiti s vremenom. Tek mi je kosa počne rast, pa ću ja valjda naučiti to. Budući da sam se sad kandidirao za zamjenika predsjednika stranke, to su nespojive dužnosti sa glavnim tajnikom, dakle neće više biti glavni tajnik, bit ću samo zamjenik predsjednika stranke, ako me naravno i izaslanici izaberu, bit će to teška utakmica, jer sam jedini kandidat. Dakle, nakon toga, budući da sam izabrani saborski zastupnik, u dogovoru s predsjednikom stranke i sa vodstvom stranke, najvjerojatnije u tijekom jeseni ću ponovno aktivirati svoj mandat i ponovno se vratiti u sabor. Imate li možda ambicija biti predsjednik kluba zastupnika? Nemam ja nikakve ambicija.
što se tiče funkcija, jer nisam rođen da budem niti ministar, niti da predsjednik kluba, nego da jednostavno svojim radom, svojim znanjem, iskustvom, onim skromnim koje imam, doprinesem radu Hrvatske demokratske zajednice, Sabora u cjelini, a u konačnici da iz Sabora izlaze ona rješenja i oni alati i instrumenti kako bi naš narod bolje živio. Međutim, ove se danas stranačka tijela, za vrijeme kada Sabor zasjeda i vaši zastupnici danas nisu bili u Saboru, da će se to je stvar prioriteta. Ja sam malo prije rekao, obveze su nazočni, dakle, sastancima radnih tijela Sabora i onim raspravama koje imaju, da li su to određeno ime kluba, da govore da li pojedinačnim raspravama i za vrijeme izglasavanja određenih zakonskih rješenja, odnosno prijedloga. Sve ostalo, saborski zastupnici će svoje poslove i svoje aktivnosti optimizirati na način da budu tamo gdje su najpotrebniji, pa između ostalog, ti saborski zastupnici su izabrani na listi HDZ-a, a tako imaju određene obaveze stranačke, što ne znači da će na taj način derogirati rad Sabora i da neće biti nazočni onda kad je to bitno. Jesu li raspravljali o odnosima koalicije, osobno ste javno kritizirali neke zastupnike i dužnosnike MOST-a, zalažete li se zapravo za preslagivanje ove koalicije? Ja se zalažem da napokon svi mi zajedno, dakle koji smo zajedno preuzeli odgovornost za vođenje države, da se uozbiljimo svi zajedno, da već jednom počnemo pričati o onim temama koje su ključne, koje su krucijalne za život građana, da jednostavno bacimo ove teme što se tiče kadroviranja međusobnih odnosa u stranu i da jednostavno se uozbiljimo i da počnemo pronalaziti rješenja kako bi Hrvatska živjela što bolje, kako bi Hrvatska bila uređenija i to. Što se tiče ovih određenih neslaganja, hvala Bogu, ne moramo svi isto misliti i ne moramo svi isto promišljati, ali generalno zajedno smo preuzeli odgovornost za upravljanje državom i zajedno moramo i ovu državu izvući iz krize, jednostavno uvesti državu, odnosno uvesti određene mehanizme u državu i urediti onako kako to je i po mjeri čovjeka, što su univerzalne vrijednosti, a ne nikakve stranačke vrijednosti, jer svi smo mi tu zbog Hrvatske, zbog hrvatskog naroda. Onda vi niste za prijevremene izbore? Nitko nije u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, koliko ja znam, za prijevremene izbore, a koliko znam i u Domoljubnoj koaliciji, niti u našim partnerima listu, nezavisna lista MOST, a ove određene nesnalaženja kojih je bilo, određenih iskakanja, činjenica je da je to trebalo sve raditi bez javnosti, treba javnost opterećivati s tim temama, kako se netko snalazi, kako se ne snalazi, netko koji je došao s niže razine pa se tek uhodava na više razini, ali sigurno to je preskup korak za Hrvatsku, blokiranje svih procesa unutar Hrvatske države. Mislim da moramo kao odgovorni ljudi svi zajedno skupiti glave, već jednom početi raditi u interesu države i naroda, ne se baviti nekakvim paušalnim temama, osobnim taštinama, frustracijama, da li netko misli ovako na neka misli kako što hoće, ali zajedno smo stvorili odgovornost i zajedno moramo raditi. Ko će izmjene statuta predvidjeti da jedna osoba ne može biti gradonačelnik i saborski zastupnik i da li su članovi ovog tijela imaju prigovor? I to je jedan od prijedloga koji je došao na nacionalno vijeće i na središnji odbor. Dakle, sve je to propušteno na Sabor stranke, vidjet ćemo da će Sabor izglasati. Uglavnom, postoji ta ideja da se dupliraju mjesta saborskih zastupnika i gradonačelnika, ali ne treba ni tu robovati. Dakle, ti gradonačelnici imaju svoje zamjenike koji isto tako mogu raditi. Na kraju krajeva u EU parlamentu, koliko znam, sjede ljudi iz drugih država EU koji su gradonačelnici, načelnici ili župani u nekim njihovim sredinama, odnosno regionalnim jedinicama vlasti, tako da u tom dijelu ne treba se previše time baviti. Generalno je stav stranke da se ide u dodatnu demokratizaciju, dakle dodatno da se na administrativni način normira da je što manje gomilanja funkcija i da jednostavno da se ide toj daljnoj demokratizaciji, da jedna osoba obnaša samo jednu funkciju, osim iznimno ako za to nemamo nekog drugog, pa onda će biti takve rješenja, ali ta osoba će onda morati posložiti svoj red prioriteta i biti na onim situacijama, onim trenucima gdje mora biti. Kako gledate na poruke Stipe Mesića da ga iz ureda može proširati samo silom i da on taj ured neće? Ja koliko znam, Hrvatska država je demokratska država, počiva na demokraciji. Svi mi bi trebali biti legalisti, pa ne sumnjam da je gospodin Mesić legalist, osim ako je prešao u Che Guevaru revolucionare, pa eto sad će se zabarkadirati pa neće izići. On kaže moj, ako on neće izići, nek ostane tamo, poslat će mu i hranu i vodu što god treba, neće mu ga deložirati. To je neozbiljno na takav način i
zaista sumnjam ako je on to rekao. Ako je rekao, bit će da mu je loš dan danas, malo je oblačno pa možda ima ovih problema zdravstvenih. Bog mu dao zdravlja i sreće, on je legalist uvijek bio. Očekujem od njega da će poštivati odluke Hrvatskog sabora, odnosno legitimne odluke, zakone Hrvatske države za koje su naši branitelji ginuli. Taj zakon vrijedi za sve, bez obzira kako se on zove imenom i prezimenom, bez obzira što je bio u prošlosti i što je danas bio. Tomislav Karamarko je rekao da ovo ne mora biti ništa u ovoj državi. Mislite li da ova vlada može opstati bez njega? Kao što znate, Tomislav Karamarko je izabrani predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, još manje 4 godine, do sadašnje 4 godine je uspješno vodio Hrvatsku demokratsku zajednicu, iza sebe ima 5 pobjeda, sad je trenutno obnaša i dužnost potpredsjednika Hrvatske vlade. Nitko od nas, ono što sam rekao u startu, nije rođen da bude ministar, da bude saborski zastupnik, da bude potpredsjednik vlade i nijekom od nas ne ovisi niti Hrvatska, niti budućnost Hrvatske. Puna groblja su nezamjenjivi, Mesija nema, ali shvatite da je Hrvatska demokratska zajednica u osnovu domoljubne koalicije i da smo mi zajedno s kolegama iz Mosta preuzeli odgovornost za upravljanje Hrvatskom državom i dok je to tako, gospodin Tomislav Karamarko je potpredsjednik Hrvatske vlade, a da li će biti sutra nešto više, to ćemo vidjeti. Za što je on rekao? Zanimljivo da su kolege iz SDP-a prešli u klerofazu, pa evo, drago mi je, blagoslovljeni su očito. Dakle, bilo bi bolje da gospodin Ostojić, to se reče, da gospodin Ostojić to pitanje uputi svom predsjedniku stranke, pa da vidi što je radio njegov brat za vrijeme dok je on obnašao funkciju predsjednika Hrvatske vlade, kakve je kredite dobio od Ljubljanske banke, s kime je Hrvatska bila u sporu tada, što su radili odlični dužnosnici SDP-a za vrijeme dok su bili u Hrvatskoj vladi itd. itd. Ali pustimo te jeftine političke utakmice, jeftine političke igrice, dajte već jedno svi na političkoj sceni, ja bih pozvao i naše kolege iz oporbe, ja znam da je njima teško sad u oporbi, nek se polako privikavaju, vladi imaće u mirovinu za nekih 20 godina koliko će biti u oporbi, tako da jednostavno nek shvate da su izgubili izbore, nek se bore legitimnim sredstvima, ali idemo naglašavati one teme koje su univerzalne vrijednosti od značaja za život građana, ne se baviti tim sitnim igricama i spinovima, jer dok su bili u poziciji nisu rješavali to u svojim redovima. Rekli ste da... Gospodin Tomarko najavio promjenu u ovom voditelju kluba zastupnika. To ćemo vidjeti. Nadležna stranačka tijela će donijeti odluku kad za to dođe vrijeme. Kao što znate, naša dva potpredsjednika su dali ostavke. Sigurno će biti izabrani novi u klubu zastupnika HDZ-a, to će predložiti predsjedništvo stranke kad bude sljedeće predsjedništvo i onda ćete dobiti informaciju. Sad za sada nema nikakvih izmjena što se tiče vodstva kluba zastupnika HDZ-a u Hrvatskom državnom saboru. Za Karamarka ste rekli da ćemo vidjeti hoće li biti nešto više, mislite li na neko više mjesto u vladi? Ne znam, pa ćemo vidjeti. Kaže da vrijeme daje najbolje odgovore. Ja nisam Nostradamus. Što ako, s obzirom da je oporba dala prijedlog za izglasavanje nepovjerenja, rekli se da možda bude nešto više, što ako uskoro bude nešto niže? To su hipotetska pitanja na koja ne bih htio davati odgovor. Opet ponavljam, nitko od nas nije rođen da bude ne znam nije što. Demokracija je, to poručujem gospodinu Mesiću, vladavina prava, postoje pravilnici, postoje i u demokraciji većina odlučuje. Svi mi smo dužni se poštivati odluke većine, tako da mislim da je tu sve jasno. I mislim da su to opet jeftini spinovi, vidjet ćete kako će to izglasavanje nepovjerenja završiti u Hrvatskom državnom saboru, tako da se što toga tiče ne bojte se, neće biti nikakvih potresa. Ok, hvala lijepa. Hvala.